Povijesnom i Pomorskom muzeju Istre dodijeljen je status stručne baze sveučilišta u Rijeci. To znači da će se studenti preddiplomskog studija povijesti umjetnosti Riječkog sveučilišta odrađivati stručnu praksu u Istri. Status stručne baze muzeju je dodijeljen na prijedlog Riječkog filozofskog fakulteta, što je potvrda da Povijesni i Pomorski muzej Istre značajno doprinosi kvaliteti razvoja muzejske djelatnosti u Hrvatskoj. Studenti će odraditi 60 sati stručne prakse, što vrijedi 3 ECTS boda. Preko 20% studenata studentske razine dolazi nam iz Istre, tako da smo se odlučili da županijski muzej, muzej koji ima županijske ingerencije, da njima ponudimo tu suradnju dobrotom kolege ravnatelja i kolegice povjesničarke umjetnosti, to smo i postigli. Studenti će se tako kao praktikanti upoznati s radom muzejskog kustosa, kao i s aspektima konzervatorskog rada. Praksu će odrađivati na terenu diljem Istre. A onda praktično dizajniramo na terenu neki kao projekt, recimo inventar, neke zbirke koje će oni napraviti inventarizaciju, katalogizaciju, recimo popunjavaće dijelom patrimonio Istriano, onu famoznu, prekrasnu online bazu podataka koju razvija povijesni Pomorski muzej Istre. Izborni kolegi i stručna praksa 2 vodit će kustosica Sunčica Mustač, voditeljica kuće fresaka u Draguću. Na terenu ću ih učiti kako se katalogizira kulturna baština. To znači, ako su zainteresirani za nepokretnu kulturnu baštinu, učit će kako se radi konzervatorska podloga, odvest ću ih jednu povijesnu cjelinu u Istri, analizirat ćemo svaku kuću, pisati, to se zove konzervatorski kartoni, dakle, pisat ćemo konzervatorske kartone, oni će naučiti do čega se sastoji konzervatorski karton, kako se opisuje jedna arhitektura, kako se datira, kako se valorizira, kako se određuje u kojem je vremenu i stilu izgrađena, kako se prikupljaju arhivski podaci o njoj i evo cijeli taj niz elemenata, inače analize arhitekture, u slučaju da su to studenti koji su koncentrirani više na pokretnu kulturnu baštinu, onda ćemo odlaziti raditi crkvene zbirke, isto tako inventarizacija sa detaljnim određivanjem vremena nastanka, opisom predmeta, majstora, analiza signature, evo cijeli niz od čega se sastoji jedna inventarna jedinica, a u slučaju da ih interesira muzejska praksa i način na koji je koncipirana izrada jedne izložbe, onda ćemo učiti upravo to, dakle, kako se izrađuje izložba. Ova je suradnja spoj znanosti i kulture i veliko priznanje dosadašnjem radu muzeja na području promocije kulturne baštine Istre. Za Istarsku županiju je jedna suradnja između naše institucije kao što je Pomorski povijesni muzej s jedne strane i Riječkog sveučilišta, tj. Filozofskog fakulteta, više nego dragocjena, jer na taj način smo našim studentima koji iz Istre odlaze u Rijeku, ali i drugima koji će doći u Istru, omogućili stručnu praksu na jedan novi inovativni način i to je ujedno i dobrobit za njih, ali i za našu instituciju koja se otvara prema novim načinima funkcioniranja. I naravno, kad takva inicijativa dođe s tih krugova, to muzeju može samo imponirati, jer je inicijativa došla na osnovu već postojećih iskustava koje su stečena na osnovu dosadašnjeg rada na temi u kojoj se radi. Vođeni stručnim mentorima, studenti će steći kvalitetna znanja koje će moći primijeniti u daljem radu. Ova je suradnja početak brojnih novih aktivnosti na području kulture i istraživanja baštine u Istri.